iskustva u bračnoj, odnosno porodičnoj zajednici. Poštovana gospođa Celina i poštovani gospodine Emire, istinski se radujemo ovom izuzetnom događaju sa željama da vaš budući zajednički život bude osvjetljen svim blagodatima, uzajamnoj ljubavi, povjerenja, razumijevanja, duhovnom i moralnom dostojanstvu. Budite ponosni na vaš brak, čuvajte ga i branite od svih iskušenja, smatrajte ga dragocjenim za svoju sudbinu, za svoju sreću i sreću svoje djece. Želimo vam da vam zajedno bude bolje i ljepše, da se radujete jedno drugom i da živite u uvjerenju da ste danas doživjeli jedan od najvažnijih trenutaka u vašem životu. Ovo su naše kratke želje za vaš duh i sretan život. A sada, dame i gospodo, molim da ustanimo da vam nam zahvalimo u sretnom životu. Gospodice Selma Anović-Leila, molim vas da se izjasnite da li svojom slobodnom voljom prihvatate brak sa gospodinom Faragija Emirom. Da. Hvala. Da li vi svojom slobodnom voljom prihvatate brak sa gospodicom Selma?